Dragi moji gledatelji, danas ću vas naučiti kako ćete praviti senzacionalni biljni čaj. Od nekoliko savršenih biljaka koji značajno poboljšavaju naše zdravlje, međutim ovu specijalnu recepturu ćemo raditi ukoliko želimo značajno poboljšati zdravlje naše jetre. Dakle, ovu vrstu čaja ćete specijalno piti ukoliko želimo spašavati masnu jetru, cirozu jetru, ne daj Bože puno gore bolesti. Sve što vam treba od sastojaka biti će staklena posuda sa pokloncem od 100 ml, suhi klinčići, celonski cimet, suha kora od naranđe ili suhi prah od naranđe, suho lišće od kamilice i čaj od limunske trave. Priprema: u staklenu posudu dodajte 10 suhih klinčića, 20% posude popunite sa celonskim cimetom, dodajte 20% posude suhe kore od naranđe ili prah od naranđe, 20% čaja od kamilice i 20% čaja od limunske trave. Sve promiješati i čuvati na suhom i tamnom mjestu. Dakle, sve što želite napraviti jednu veliku mješavinu, u jednoj posudi može biti 100 ml, ako pravite veću recepturu odjednom, samo povećate ovu dozu preporučenih sastojaka. Dakle, vi ćete raditi jedan od najukusnijih čajeva koji ste ikada pili i konzumirali, jer ćete u njega staviti apsolutno klinčiće, cimet, naranđinu koru, kamilicu i samo limunsku travu. Imate čaj, dakle promiješate sve sastojke, zatvorite i držite ovakvu posudu sa ovom mješavinom u suhom i hladnom mjestu, negdje u vašoj kuhinji ili gdje god želite. I kada želite praviti ovakvu vrstu čaja, trebate zakuhati 250 ml vode i dodate jednu malu žlicu mješavine čaja kojeg ste napravili. Poklopite posudu i ostavite 5 do 10 minuta. Sada čaj procjedite i pijete ga 1 puta dnevno, 15 dana zaredom, pa 15 dana napravite pauzu. Dakle, ja vam obećavam, vi kada ovo konzumirate, imat ćete nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja vašeg zdravlja. Vi, kada pijete sami ovaj čaj, on vam ima barem 50 zdravstvenih blagodati koje vam sada uopće neću nabrajati, ali što je nevjerojatno bitno za reći, savršeni sastojci su za zdravlje vaše jetre. Još jedna velika napomena. Rekli smo da želimo konzumirati ovaj čaj svaki dan, 15 dana zaredom, 15 dana radimo pauze. Obavezno redovito prakticirajte. Najzdraviji režim prehrane kojeg mi danas znamo, on se naziva isprekidani post ili intermittent fasting ukoliko želite imati zdravo jetro. Ukoliko ne znate što je isprekidani post, to ništa nije novo od povijesti čovječanstva, samo što mi danas smo to zaboravili prakticirati. Post od hrane je jedan od najvećih prijatelja vašeg zdravlja. I to konkretno znači da svakom danu u 24-satnom dijelu, dakle za veliku većinu osoba, trebate postiti 16 sati od hrane. Jedete maksimalno 2 obroka dnevno i to je neka početna verzija kako ćete vi značajno poboljšati vaše zdravlje. 99% osoba, specijalno preko 40. godine, bi trebali ovo prakticirati. I ukoliko prakticirate isprekidani post i ovu vrstu čaja bez problema možete piti u fazi posta, imat ćete nevjerojatno poboljšavanje vašeg zdravlja i specijalno ćete nevjerojatno djelovati na zdravlje vaše jetre, što itekako želite. Moji dragi gledatelji, da li vi imate kakav savjet kako prirodno i sigurno poboljšati zdravlje naše jetre? Ajde, komentirajte, pišite dolje ispod videa. Moji gledatelji, moja nova ordinacija MarioLab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod videozapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, naravno da ovo nije jedini način kako ćete poboljšati vaše zdravlje. Koji su još izvanredni prirodni lijekovi za vašu bolesnu jetru, otkrijte u ovom videozapisu u poredu. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije.